Imali ste priliku da pogledate priču nje i njenog supruga ovdje u Holandiji, ali smo pomenuli i moju kolegicu Lejlu, koja je eto školska, odnosno drugarica iz djetinjstva. Pa sam ja njih sad zamolio da sjednu pred kameru, njih dvije, pošto su se eto vidjeli nakon toliko, možemo reći, godina, tako? Da, ja. Nisu se dugo vidjele, pa evo da nam malo, da malo s njima dvijema porazgovaramo i kako je to sve teklo. Dakle, Lejla, hvala ti puno što si pristala da... Pozdravljam sve gledalce. Oprostite prvo što pričam ovako, imali smo sinoć svadbu, pa smo bili veseli, malo više, ali eto, nikad nije veselja, dosta. Mi smo prijateljice 45 godina. Sad ima toliko? 45, od 80. godine. Upoznali smo se u jednom malom mjestu u Brčkom, koje je jako poznato svim ljudima koji su ljubitelji prirode, a to je mjesto Islamovac. Rahmetli njen otac Ramiz i majka Meira su veliki prijatelji sa mojim tetkom Safetom i tetkom Šemsom, mojim ocem i mojom majkom, i to prijateljstvo traje i dan danas. Nikad nije ni pucao, da kažem? Naravno, naravno. Proveli smo i teško vrijeme, zato sam ja danas cijel dan emotivna. Proveli smo jako teško vrijeme od 92. godine, opet u istom tom mjestu u Islamovcu, i jedni drugima bili smo oslonac, podrška, i bili smo tu u najgorim i najtežim trenucima. Danas sam puno sretna, presretna sam danas, i drago mi je da je moja prijateljica sretna samim tim što ima ta dva sina, prelijepa momka, cure. Jedan je zauzet, jedan slobodan. I da ima divnog muža, supruga. I šta drugo da kažem, mnogo mi je drago da sam danas tu. Evo, mi smo se malo izdvojili da pročaskamo koju nasamo. Znate kako, poštovani gledalci, inače kolegica Lejla i ja znamo se nekih preko možda 22-23 godine. Je li malo toliko? Ne znam, ti si, koje si godine ti došao na... 2003. Pa je neki 23 godina, možda tako reći. Tako, otprilike. Da. Inače, to je žena koja je mene uvela, ja sam malo govorio to, čini mi se, emisiju kada smo snimali u Kladnju, dotakao sam se jednog dijela, ali nećemo sad puno o tome pričati, sam da vam kažem koliko naše poznanstvo traje, mene i moje kolegice Lejle. Prošli smo zaista mnogih stresnih situacija, a Lejla to samo nek potvrdi. Ja ću reći ovako, da sam ja u adu i ovaj njegov posao vjerovala više nek samo on. Uvijek bi rekao, ja to ne mogu. A ja njemu kažem, ti to hoćeš, želiš i moraš. Kod Lejle nema ne mogu. Nema, sve što čovjek želi nema, ne postoji riječ ne mogu. Samo trebaš da ako želiš, da slijediš ono što si zamislio, i cilj je tu, sam ga takneš. Inače, kolegica se bavi medijskim poslom već 20-30 godina. Od 93. Druge. Prvi puta sam se javila 15.6.92. godine. Bili su amateri. To tad, tokom agresije. Da, 92. Što se tiče vas dvije, ima tu nekakvi, sada da malo skrenem, plakale, pošto su, evo, zaista, baš je ono, kakva emotivna je atmosfera. Možete mi nešto da mi izdvojite sad? Mogu ja samo da pitam, ali da to ona ispriča, za ribe. Ajde, podsjetimo. Pomenuli smo, o ribama smo pričali prije, o prethodnoj emisiji. I kako se reagovalo? Gledalci to mogu da vidimo. Ovako, ja pozdravljam isto sve gledalce i ja se isto izvinjavam, pošto smo sinoć zajedno bili svi na svadbi i dosta smo pjevali, pa sam premukla. Svi smo nekako hasta, da kažem. Znači, moja drugarica, moja Lejla, je došla meni u goste i Ado, došli su, ja sam jako presretna što su došli, Lejlu nisam stvarno dugo vidjela i tako. Mi smo zajedno odrasle, maltene, u Islamovcu. Tamo smo se družile, tamo smo pecale ribe. Šta je tu s ribama? Jedna čeka. Samo da je pitam, jesi li nikad halala tu kameru? Nisam nikad, ne. Smrznute ću je donijeti. Znači, ja sam bila tamo, glavna, to je moje selo, i ona dođe kod mene na vikend tamo i hoće da meni komanduje kako ćemo pecati ribe. Poznajući Lili temperament. Jeste. I hajde, nema veze, pecale smo mi ribe i napecale smo punu kanticu neku. Međutim, kad smo mi to završile sve, kaže ona, ja sam više napecala. Ma nisi, rekao, nego sam ja. Kaže ona, ma nisi, ja sam tamo, vamo i mi se tu posvađamo i ona meni uzme onu kanticu i sve istrese s mosta, duf u rijeku. O, nema više riba, nema više mesta. Eto ti kaže, sad da vidiš ko je više napecao riba. Sad više riba nijedno. Rekla mi je da ne kažem da smo čuvali krave. Jesmo. Jesmo, naravno, ne stidimo se, ali kako smo čuvale krave? Ovako, imali smo jedan problem. To je bilo u ratu. Da. Nas su maline, odnosno kupine, odvele. Divlje. Odvele nas. Mi smo zaboravili na kravu. Jeste. I u jednoj njivi rahmetli opet Ize Kalića je bila djetelina. I mi smo čuvali krave blizu te djeteline. Međutim, mi smo brali maline koje se stavljaju u flašicu, oguli se štapić i onda se pravi kao to, jel smuti sad ovaj model? To se mučka. Mučkalica se, mi smo to zvali dučke. Ali sad je to smuti moderno. I onda ti bude sva majica od toga isprskana. Inače, ovaj dobro pasom god mami. Onda su nas te maline vodile, mi smo zaboravili. Kad smo se mi vratili, krava je svu djetelinu pojela. I onda smo zvali tetka Safeta u pomoć, jer on najblaži prema nama. Pa su onda oni spasili se, uglavnom je preživla. Da, preživla je. Ali smo mi popasli ko nikad otad. Kao djeca smo se isto igrale u Islamovcu dosta i tetak Safet, to je Safet Ređić, pjevač inače iz Brčkog poznati. On nas voza kroz Islamovac, kroz to naše selo, a mi sjednemo na njegovo auto, na ono... Tristač se zvao, jest. Na gepek, ona s jedne strane, ja s druge i pjevamo i Safete sajo sarajlje šta se napije. U svakom slučaju ćemo reći da smo mi bile djevojčice, imali smo oba crnu dugu kosu, ali mislim da nije... Ali nismo bile ono... Ali su svi dječaci bili mirni od nas dvije. Jest. Znači vi ste vodile. Hvatale smo svice po selu i onda smo završavale u rijeci, u žari. Među ostalo i to... Sve što nismo trebali da radimo, mi smo radili, ali to su, mi svojoj djeci imamo što da pričamo i unučići. Da, to je ta generacija i čini mi se do 90-ih, možemo tako reći. Da, pa do samog rata, mi smo i u ratu bile zajedno. Jeste. Pa da, ovo sve vam posle... I rat nas je zakačio normalno i tu smo djeca 15 godina bile, malo više, 15-16. Dobro, ona je se udala u Brčko. Ne, da, sad, posle, da. Pa dobro, oni su živjeli u Islamovcu nekad davno, da su se doselili u Brčko, da. Ali moj Islamovac ja volim, znači još uvijek, ja sam ponovo se vratila u svoj Islamovac i kupila sam svoju staru kuću ponovo u kojoj sam živjela i odrasla jer to mi je bila želja. Tu ćemo praviti još jednu priču. Kuća još uvijek postoji, je li tako? Bila je prodata. Prodali smo i odselili se. Mislio sam da nije srušena. Ne, i ona je ponovo kupila sad svoju kuću. Meni je bila želja da se vratim ponovo u tu svoju kuću. A tu kuću, znaš što te prekidam, tu kuću su roditelji prodali, jeste vi? Je, prodali su moji roditelji davno i onda smo odselili u Brčko. I sudbina je da vi ponovo tu... Meni je bila želja, ta se kuća prodavala i meni je bila želja da se ponovo vrati ta kuća i znači ponovo sam je kupila i... Tu ću pravi priču. Od tog istog čovjeka kojem smo prodali, kojem moj babu prodao nekad davno. Nekakav je poseban život bio u vašem vremenu. Dosta tu dogodovština. Jeste, ma svega je tu. Evo spomenut ćemo majku njenu koja je, hvala dragom Bogu, živa. A pozdravljamo ovom prilikom i selamimo Meru, Nanu. Napravila je goste, trebali su da dođu neke Švabe, ili su došle već bili. Njevci. Jeste, šef od mog babi, pošto on radi u Njemačkoj i u Austriji. I ona je sad pripremala poseban šećer, posebno sir da je usiren, neki posebni oblici. Satricu, koju smo mi morali miješati kašikama, normalno. I sad je to bilo puno satrice. Kaže, ima ne vidi nas Mera, idemo mi to rukama da brže. Šećer smo naravno pojele, a taj sir koji ona ukrasnim nekim... kako se zove, s dijelicama, pravila za posebno, mi smo to dali macama da pojedu. Znači, svakakvi negodovština, kako se kaže, sva što je bilo. Sva što smo radili. svašta. To za ribe je vrh. A kad treba, to je bilo, ona legne na most i ne može niko preći preko mosta dok se ona ne makulira, to je njena teritorija. Auto ne može proći, jer ona peca ribe. Ne može tu, to svi znaju, to je moja teritorija, moj most i auto se mora zaustaviti, da se ja sklonim da bi oni prošli, znači ja... To je moje most, možete vi proći tako kako hoćete, ja ne ustajem od riba, moram pecat. Pošto je to bila radnička porodica, vrijedni ljudi, ja sam dolazila petkom posle škole i nedeljom se naravno vraćala, što kasnije to bolje, ako možeš kako u 10 naveče i u 10 uveče. Ljetni raspust bi naravno provodila kod me. Cijeli raspust. E sad, pošto moram malo i mi pripomoći da privredimo nešto, čim se krene se komi kukuruz ili nešto, mi smo bolesni. Jedno boli glava, jedno boli stomak. Nekako iznenada se bolesti. Odmah se razbolimo i tako da mi ništa. Znači, tu smo iste u tom smislu što se tiče. A bilo je i posla, bilo je i tog zijana, nemo je tako da se izrazi. Ma dobro, u naše vrijeme nije bilo neki poslova, to je nešto bilo dječje što kažu, ajde da pomognemo. A nije sad ono klasično da se moralo ići na njevu. Ne, ali da pripomognemo nešto, ali mi nećemo ništa. Ali mi nećemo ništa. A nekako se bolest pojavi, iznenada. Dogovorimo se mi šta će koga boliti. Nju boli glava, ne boli stomak. Dogovor padne prije nadan ili na par sati. Kad mi čujemo da oni pričaju o poslu, da će se kupiti cijeno, da će se komit kukuruz, tako nešto, mi se odmah krenemo razboljivati. Jer mi moramo nositi vodu ako se kupi sijeno i tako te stvari. A ja bi odem, znači, kod Lejli u Brčku, tamo je bio onaj Luna Park na šetalištu. I mi, Lejla ode kod tetke Šemse, ukrade hurmaščice i nosi onome, kako se... Emil Kovač. Emil Kovač, autodrom. Što je radio na Luna Parku, na onom. I ona donese njemu hurmašice i mi se vozamo, znači džabe nema, ne plaćamo. Kao da je naše to. Pa mi škopimo pretest, ali oni su godinama dolazili tu. Ali je ukrala hurmašice od tetke Šemse, tetka znači nije pojma, nije ni vidjela. Evo smo se mi u svakom slučaju jako dobro snalazile i da je to naše djetinjstvo ostavilo traga i svega se rado sjećamo. Ma mi bi imali tu svašta nešto pričati. Pogotovo nakon toliko godina ipak je prošlo. Jest. I da vas tako ono se sjećamo. I onda ponovo smo se u ratu ponovo sastali u Islamovcu. Izbjegli smo gore, opet smo zajedno bile. Pa smo na sjela išli sa fenjerima, pa smo otišli jedno sjelo na koje nismo trebali da odemo, nismo se javile, pa je nadošla rijeka i odnijela most. I mi se nismo mogli vratiti. Ja kažem, ja moram kući, moram oni hada kući. Kaže, kako? Reko, ajmo zagaziti. Kažu, uvijek ste vi normalni. Kad sam ja vidjela da voda nosi WC nečiji, onda sam stala i gotovo. Začudio sam se kada se rekla da ste se u ratu srele, jer pretežno znate same da su nekako ljudi na svoju stranu, svak na svoju stranu otišao, ali vama je se to posrećilo da ste se u ratu... Znači, dijelili smo, baš smo dijelili svaki komad i tuge i radosti. Preživjeli smo i lijepo i dobro. Ja sam radila na radiju, sam radila u Peškirima, to je u Zoviku. I preko brda, preko jedne kapelice sam išla na posao fenjer u ruku i moj cuko Rambo i preko brda. On je bio pratilac. Pa on mi je bio ko zaštita, kao da sad ide za mnom, ne znam... Puk vojske što kaže. U 4:30 krenem, mrak. Jel ipak treba od 7 jutarnjim kreću? A to kroz šume ideš sad, ima putić taj preko te neke kapelice i sad protrču divlje svinje i nije to ne gledaju u mene ni ja u njih, kao da i ono neko... Jednostavno ne obraćate ja na drugu pažnju. Pa sad ne bi smjela pola dana proći, da ide neko sa mnom, da kaže hajmo, ma nema šanse, tačno je mladost i ludost. E onda sam ja bila u tom mjestu, to je, tu žive Hrvati koji su bili naši prijatelji i onda su oni imali su komunikaciju, prolazili su im konvoj, ja nama donesem čokolada, donesem, ali mi to sve, sad nemaš čokoladu, svakom daš, nego izrobiš na kockice, malo bombona, malo keksa, pa onda stavimo, pa da imamo za sutra. I sve tako, eto. Jer što se tiče u ratu, nismo normalno imali slatkiša. Nego se improvizovalo. Od svih slatkiša smo imali pekmez. To je bila, znači, Nutella, halvice, pravili smo kolače, neke halvice, Pekmez je znači bio glavna poslastica. Taj rat, taj nesretna, ta agresija, nekako, evo sad mi bolio bi sad da probam, ja opet sam pomenuo pekmez i mlijeko. Jeste. Uvarno. Kao pečeni šećer. Ali vidiš, sad imamo mi taj pekmez i sada, ali nije to to. To nije ona slast kao u ratu što je bilo tada. To je sve drugačije sada nekako, ne znam. To nam je bilo baš ono... Je li bilo u školi anegdota? Ja šta je? Ja sam išla... Znam da niste išli u isti razred. Ja sam... Nismo, ali smo u školu išli, u srednju. Ja sam išla u srednju 2 godine u tehničku, u Brčkom, izvinjavam se. I onda normalno rat je počeo i pauzirala sam 2 godine. I onda je ponovo se osnovala škola u Rahiću, u Maoči, išli smo po podrumima, po kućama. A ja se znali, ali smo išli u istu školu. A ja sam prije rata, odnosno ta godina je nama uračunata da je završena, jer ja sam krenula u školu s 5 godina i 9 mjeseci. Malo prije. Malo više prije. Ovo sad je sad od 6. Tako da sam ja 2 godine završila. A ja sam završila srednju. Prije rata, a 2 sam, ja sam za srednju isto pričam, a 2 sam u ratu završila po podrumima, znači po skloništima i kad se zapuca moramo bježati. I nosi u školu drva, 2 drveta moraju ponijeti u školu da se griju. Da se naloži vatra, inače valja se mrznu. Htjela da kažem gledalcima koliko Lilu poznajem, rekao sam na početku, one anegdote koje sam ja s njom proživjao i ona sa mnom, da smo znali sad da pišem, da smo zapisivali ona ili ja, evo ovo sad bi bilo toliko smije da mi ne bimo li da pričamo. Posebno situacija koje sam se na radiju dešavale, to ne znam da li sad smijemo da pričamo, da preskočimo, ali evo Lila ti odluči. Preskačemo ovaj put, ali već onda ćemo izvršiti. A tako isto i mi da smo zapisivale. On krene, on toliko bude ljut na sebe, mi se nismo nikad svađali, stvarno, mislim, on toliko bude ljut na sebe da krene i zabori patike obući, na primjer, to je jedna stvar. A toliko ga zajedniš. I onda njem kažem da se bar vrati, obuci patike. Tako sam, znaš, i onda se vrati, samo bitno da se vrati i onda ja znam da ću njega zadržati, ali eto. Posebno kada je, ono, zaboravila je pomenuti također kada su vijesti krenule, Ado je bio dole u holu i dok je Ado se popio gore do studija da pročita normalno, čitala se vijesti uživo, Adi je duša ostala u nosu, ona je tada... Kad nije preminula od smija, neće nikad. To je hvala, što mi nije tad htjela da pomogne. Ali, Ado, u ovom poslu uvijek se baca vruć krompir. Kaže, ili jesi ili nisi. Ja, nema tu. Nema, znači nema. Ja sam, prvi put kad sam se javila, kažu meni, jel te strah? Čega? Niko me ne vidi. Da li me ko čuje i kako me čuje, to je njihova stvar. Ja ću pričat ono što mislim da trebam, tad sam samo bila speaker i tad nisi ništa smio reći ono što ti nije napisano, to su amateri. Drugačije je bilo to, sistema. Onda sam počela raditi na BeTradiju, na Slobodnoj Radiju Brčko, pa na televiziji, pa onda na BeTradiju i sad sam na Radiju Avazu. Jedan od najboljih radija. Pozdravljam moje drage slušalce sve. Naravno, moraš još uvijek si aktuelna, još uvijek si ti u eteru, tako da... Pa dobro, znaš kako ja kažem, kad neki dan kažem, javila mi se jedna slušateljka, neću reći sad koja je, kako se zove, ali prepoznaće se ona. I kažem, evo moje stare slušateljke, pa Lejela, kaže, svi moraju znati. Pa ja kažem, dobro slušate me 30 godina, kaže ona, pa nek te slušam od vas, a opet sam znači stara. Pa rekao, ni generacijo, ne daje se generaciju. Radio inače takav... Veže se za ljude, u krv. U ovom je ljudi jednostavno tako kako jesti. Joj, drage moje cure, moram sljedeći put kada budemo snimali i vjerujem da ako Bog da hoćemo, moramo premiti. Na vikendicu. Idemo u kuću gdje smo mi provjeli da ti iskući. Naravno ovu emisiju da pregledate i da se sjetite onoga što niste mi ispričali. Ma imali bi mi isto. Mi ćemo tebe voditi sva što smo radili. Od mjesta do mjesta. Evo sam još da ispričam za pekmez i dosta onda. Kako se zove ono... Za pravljenje pekmez. Mi smo sad nekad davno čuli priču da je bio nekad, stave ljudi tu nekad krušku, jabuku, taj, i to su posebne stvari, kao to kad ti dođe, ono kad ti zagrabi onim... A to kad pečeš ono. Ja, i kad dobiš to si nešto kao počastovan, jel? I kaže nekad je neki čovjek, Miša, pao je miš, i čovjek je misle da je to kruška. I kažem sad ja njoj... I sad ja njoj kažem, ja ne smijem uzeti miša ni hada, hajde ti uzmi miša i da ubaci u taj pekmez. Ali nećemo se, nismo toliko bezobrazni da to isprljamo sve, nego ćemo njega uvaljati. I onda ćemo nekom staviti, a za uzvrat ću ja tebi sve nabrato maline te sad, dučka. Zasmuti. I ona kaže, ubiće me babo. Ja kažem, nikad te neću izdat. Ali nismo ipak to uradili. Nismo imale miša. Možda bi mi da smo imale miša, vjerovatno da bismo uradili. Je bila posula duška. Da, jeste. Znači, nemoj kod nas je spekvez. Možda ćeš ti dobiti. Nisam ja, ne ga nisam, poznajemo se dugo vremena, tako da neću. Alam sve moje. Leila, hvala tebi prije svega. Drago mi je što smo napravili ovako lijepu priču, malo se gledalci nasmiju ovdje u Holandiji, da si vidjela svoju dugogodišnju prijateljicu. Vi ste možete da ste sestre vas dvije. Pa tako. Šta ste sve prošle zajedno? Puno smo vremena. Mi smo provodile vremena više nego neke sestre. Jer mi petak, subotu, nedjelju budemo 3 dana, ali 24 sata svaku sekundu zajedno. Sreća postoje ove sad mreže, da. I znači uvijek gledamo šta ćemo neki belaj napraviti. To je bio nama cilj, eto, takvi smo, znači... Od svih dečaka mi smo bile najnemirnije. Pa da. Ali eto. Šta možemo sad, tako je bilo kako je. Mi to sad priznamo da nam se pola oprosti. Ja kad pričam svojoj djeci šta sam radila, djeco znači zaprepasti se. Kažu, mama, pa stvarno ti nisi normalna, gdje ćeš to sve raditi? Moja kažu, poznavajuću sad sve, na šta sad sve. Nismo mi sad nešto radili, ono, baš to se ne smije, ali ovako neke manje... Dječije, one, nestašluke. Ali moja se ne iznenađuju. Kažu, to je okej, ide to s tobom. Hvala vam još jednom, zaista. Ljubimo te. Hvala vama i pozdravljam sve gledalce, znači još jednom naše društvo iz Islamovca, naše drugarice, sve one znaju, našu familiju, sve, eto. Prijatelje, rodbinu. Ja ću pozdraviti samo sve gledalce, pozdravit ću sve tvoje gledalce koji te prate, a mnogo ih je, vjeruj. I drago mi je da si tu gdje jesi, jer ti to zaslužuješ. Hvala ti, Lela, zaista. Rekoh, toliko godina se poznajemo i da mi neko pričao da će doći vrijeme da nisam baš bio ljubitelj televizije, tu moram gledalcima da priznam. Nekako mi uvijek bilo strah kamere. Počinjala je nekakva fobija, ne znam. Više mi je radio bio, i dan danas je to tako, slušalice na uši, mikrofon koji je pred tobom i što ti malo prije reče, pričaš priču... Dozvoli, evo mikrofon pred tobom. Pričaš priču nekom. Sad što ti kažeš, da li te taj sluša ili ne sluša, tako da, ali evo, tako je kako. Uvijek te slušaju, vjeruj. Pozdrav. Pozdrav. Iz Holandije. Pozdrav. Iz Holandije, to moram reći svakako. A sljedeći put prepustit ću mikrofon kolegici da, evo ja i njena drugarica ćemo biti njeni sagovornici, možemo tako da sagovornici. Može, dogovorimo. Važi. Zašto da ne? Zagovori se, stavi ruku. Evo ga. I ti. Evo, pozdravljamo vas iz Holandije. Pozdravljamo sve. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada tim.